Hvala gospodinu Redakoviću, čitat ćemo još jednom. Inače, imat ćemo jedan krug, pa će biti mala pauza, pa ćemo onda još jednom svako od nas. Sad bih najavila svoju kolegicu Rosie Kugli. I samo bih željela napomenuti jednu prilično jednu zanimljivu stvar, a to je da, evo, posljednji roman koji je objavila, a to je, trebao biti tinejdžerski roman, nisam ti rekla. U prvoj školi u kojoj ga je željela održati nije uspio biti promoviran upravo zbog jedne scene seksa. Scene seksa jedne maloljetne osobe s njezinim tadašnjim dečkom. I to su neke od stvari gdje isto tako kao umjetnici bivamo na neki način malo, dakle, možemo reći zabranjivani, ali mislim da to nije ni prvi ni zadnji put i to se događa i godinama i stoljećima i desetljećima i nije ništa novo. A sada će nam Rosie iz svojeg romana Ljubavnica pročitati jedan lijepi. Mogu sjeti. Evo, čekamo muziku. Evo, sad će, evo ga. Evo, nakon gospodina Radakovića, moj tekst će biti nešto ljed s obzirom na to da zapravo ja u svojim tekstovima nisam toliko eksplicitna. Kad pišem erotiku, onda pišem nekako biranim riječima, zaguljim i zamuljim. Da zapravo moji čitatelji znaju o čemu se radi, ali pa nek si zamišljaju. Isprva nisam željela pročitati iz ove svoje nove knjige koju još nisam promovirala, ali s obzirom da sam mi dala Marini i ona je neke dijelove označila sa hot, onda ću ih ja pročitati, makar nisu toliko, ali imat ćemo i drugi krug gdje ću pročitati nešto možda malo više. Ovako, sudbina muškarca pali se na tijelo žene. Bacili smo se jedno na drugo, bijesu mučne, trgajući odjeću potpuno obuzeti strašću. Soba se vrtjela kao da sam na ludom minišpilu. Hvatala sam zrak, glavi mi je zujalo, pred očima se maglilo. I dok živim neću zaboraviti magičnu eksploziju. Sve što se kasnije događalo bilo je kao u nekom filmu nestvarno. Njegove ruke grle me istežu, kao da kidaju zaštitne slojeve koje sam navukla na sebe. Tresli smo se od potiskivanih osjećaja, omamljeni od želje. Uzvraćala sam poljupce, gladno i pohodno, istovremeno paralizirana skoro do nepokretnosti. On je izgovarao sve one riječi, čudesne riječi koje sam tako očajnički željela čuti. Privijao se uz mene poput brodolomca koji je prošao kroz strašnu oluju, a ja. Gubila sam se, nisam bila u stanju razmišljati. Na kraju sam prestala misliti jer glad je prerasla u vatru koja je gutala sve pred sobom. Nikada ranije nije bilo ovako. Nikada. Bijahut o trenuci bezumlja. Osjećaj za kojima sam tragala. Vapila. Ovo je bilo moje uzbuđenje, moj početak i moj kraj. Vulkan koji je stoljećima spavao iznenada se probudio. Erupcija strasti izbijala iz svake moje pore. Dopustila sam svom tijelu da se preda, potpuno preda sili koja je vladala nadamnom, dok sam ga ljubila jecala, dok su glasni krikovi parali noć. Bili smo blizu ruba, leptjeli u slasnoj, očaravajućoj izmaglici, jašući na valovima zadovoljstva, koji su dolazili i zapljuskivali nas sve jače, snažnije. Naša uzdrhtala i znojna tijela bila su prožeta slatkim uzbudima ekstaze. Padali smo i dizali se u vrtloženju i poniranju za konačnim vrhuncem koji će nas povući i usisati u sebe. I tada sam osjetila kako se gubim, kako će me razniti u tisuće malih krhotina. Iskričava svjetlost rasprznula se u plavičastom svjetlu zalaska sunca. Oči su mi bile širom otvorene, obnevidjele od užitka, a ja sam se gubila u valovima novoprobuđenih osjećaja. Toliko moćni, toliko nestvarni. Nakon toga sve se izgubilo. Ničega više nije bilo doli naših isprepletenih tijela. Bili smo jedno, okupani u vlastitim sokovima i znoju. Osjećala sam težinu njegova tijela, ležala omabljena u njegovom zagrljaju. Bila sam iscrpljena, no nije me puštao. I nije trebalo dugo da ponovo uroni u mene. I
Imala sam osjećaj da će me razniti silina njegove požude. Bio je istovremeno i nježan i grub, silovit i strastven. Vrelina njegova tijela bila je dovoljna da zapali iskru. Provodili smo noći u vrtlogu ljubavi, upoznajući tajne naših tijela, tragali za novim osjetima, isprobavali nove i nevjerojatne položaje. Pod njegovim mekim jezikom moje tijelo postajalo drvenom zonom, sposobnom za neslučajne užitke i poniranje u dubinu vlastitog bića. Pred jutro usnuli bi od iscrpljenosti. Budila sam se prije njega i gledala ga kako spava. Znala sam da neću imati snage pustiti ga da ode. Ali što da radim, očajavala sam. Nisam željela da ovo bude samo usputna avantura, kakve sam povremeno običavala imati. Željela sam da se ovo, ma kako god zvalo, nastavi. Da, moja knjiga Tajna, prijateljice, noći govori o jednoj prostitutki, ali ja ću ovdje u ovom pročitati dio jednog lezbijskog seksa. Nikada o tome nikome nije pričala. To bijaše njezina mala tajna. Čuvala ju je ljubomorno, kao što školjka čuva svoj biser. Ipak, s vremena na vrijeme pojavila bi se. Događaj, godinama potiskivan, nikad nije nestao. Zapravo, s godinama, slika je postajala sve življa, sve više opsjedala njezinu um. Mogla je imati 15 godina, bilo je ljeto. Sunce je isijavalo kao iz krušne peći, a ona je lješkarila skrivena u udobinama oštrih stijena uz more. Vruć vjetar kotrljao se po njenoj još uvijek mokroj koži. Osjećala je kako je sol morske vode zateže kožu. Voljela je taj osjećaj. Gledala je galebove kako nečujno klize nebom bez jednog oblačka i osluškivala hroptanje stare barke. Beskrajno je uživala u moru, tišini, suncu. Odjednom začuje neko šuštanje i načuli uši. Ništa poznato nije mogla povezati s tim piskutanjem, blagim stenjanjem. Jecaji nisu prestajali, bili su sve glasniji. Podigla je pogled u smjeru odakle je dopiralo to nešto neartikulirano. Sada je već čula isprekidani šapat glasova. Stenjanje je postajalo sve glasnije. Odjednom se uzbudi, ali ju plaši. Nije željela biti uhvaćena na dijelu, ali ništa na svijetu ne bi je moglo zaustaviti. Morala je otkriti o čemu se radi. Prigradala se tiho, što nije bilo teško jer bila je bosa, a zemlja vruća i meka. I tada odjednom bum. Šok prožima njezino tijelo i ona rukama pokušava zatomiti krik zaprepaštenja. Dvije djevojke gole, klize jedna po drugoj, ljube se. Ne mogu se razdvojiti, toliko su obuzete onim što rade. Marisa stoji, paralizirano i gleda kako jedna drugoj nježno miluju grudi, pa se jedna djevojčina ruka polako spušta niže, dolje, prema svilenim kovrčavim plačicama druge. I ona snažno krikne, a Marisa se brzo povuče korak unatrag. Ostala je bez daha. U glavi joj zuji. Usne su joj potpuno suhe, srce je lupa i ona osjeća. Osjeća nešto u trbuhu, među nogama. Blago pulsiranje i vlaga koja vlaži donji dio kupačeg kostima. Morala je zatvoriti oči kako bi umirila snažno stezanje u prsima i vrućinu koja je udarila u glavu. Pokušava doći do zraka i misli da će se srušiti na zemlju. Naslonila se na veliku bijelu stijenu i osjeća kako je užareni kamen prožima tijelo. U svojoj mašti osjeća ženske prste na svome tijelu, osjeća kako su joj bradavice postale tvrde i gotovo bolne. Vatreni plamici, probuđene želje prže joj tijelo. Odjednom i sama poželi kliznuti dolje u nepoznata prostranstva, zamigoljiti prstima, osjetiti ono slatko zadovoljstvo. Osjeća vrućini u glavi, među nogama. Osjeća nepoznato buđenje. Osjeća i onaj sitni tijelić skriven i nepoznat njezinu dodiru. Osjeća da će puknuti. Znoj izbija na lice i koži. U sitnim grašcima ljepio je kosu, slijeva niz kičmu. Marisa se ne može
se ne može smiriti i njezini jecaji postaju sve brži, glasniji. Ponovo otvara oči i susreće pogled. Otkrivena je. Djevojka prodornog pogleda s očima hladnog akvarmarina gleda je ravno u oči, dok druga kleči na podu između njenih nogu. Mariza drhti kao prut na vjetru. Uhvaćena je i želi pobjeći, ali ne može. Kao da je paralizirana, nepomična, noge čvrste zaljepljene za zemlju, a pogled prikovan za oči nepoznate djevojke. Privlače i ne puštaju. Da, zuri u Marisu, privlačeći je snagom svoje volje. Mozak otkazuje poslušnost i ona se otima kontroli. Ruka joj se spušta niz trbuh, osjeća rup kupačeg kostima, ali nestaje. Prsti joj uranjaju podatnu mekoću, pritišću onaj nježni dio, toliko nepoznat njezinu dodiru. Ona osjeća kako se budi, kako bubri i raste pod pritiskom. Osjeća valagu koja se cijedi niz prste, gotovo da može osjetiti vlastiti moćusni miris. Više ne razmišlja ni o čemu, nestalo je srama. Prsti joj automatski klize, pokreću se sami od sebe. Kao da je iskliznula iz vlastite kože. To više nije ona, to je neka druga, besramna djevojčura, neka koja čini ono što pristojne djevojke ne rade nikada, ali baš je briga, jer njezin otopio se na vrućini, poput maslaca u vrućoj tavi i ona ne može prestati. Snažni pogledi preuzimaju kontrolu i ona se grči, grize unutrašnjost usnice, osjeća krv među zubima i kako je peče u ustima, ali divno je, predivno. Tijelo je oživjelo od zadovoljstva, sve dok je nije preplavilo, val za valom, val za valom. Ispustila je snažni krik, potpune predaje, vladajući i posrčući nestala pored.